Pozdrav, ovdje novi inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo Renault Megane u karavan verziji iz 2015. godine sa 214.000 km. Znači, ovaj auto pokreće 1.5 dizelski motor od 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. Kupljen je u Hrvatskoj, trenutni vlasnik je drugi. Servisiran je privatno, također zadnji servis je napravljen u 5. mjesecu 2024. godine. Gume na auto su trenutno zimski iz 2023. godine. Ovdje imamo dodatni set ljetnih guma i zaštitu za GPEG. Također, kompletan auto je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, odnosno mikrone. To ćemo mi u praksi pokazati. A što se tiče opreme na prednjem dijelu imamo svjetla za maglu. Vidljiva su neka sitna oštećenja na prednjem braniku, ali ništa strašno. Ostalo je sve poprilično uredno. Također imamo krome nosače. Na lijevoj strani vozila postoje neka mala sitna oštećenja od kamenčića, ali ništa strašno. Ovdje također možemo vidjeti na stražnjem blatobranu, ali ništa prejako. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu nalaze se parking senzori. Nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno, kao i na desnoj strani. Što se tiče same unutrašnjosti vozila, znači tkanina je u odličnom stanju, ispod se nalazi rezervni kotač pune dimenzije, nigdje ništa nije oštećeno, sve je potpuno uredno. Također, sjedala su od tkanine. Imamo i Isofix, tkanina je također u odličnom stanju, nigdje nema nikakvih oštećenja, sve je potpuno uredno. Električni podizači za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora, samo je vozačevo sjedalo podesivo po visini. Imamo tempomat, kožni volan. Klima uređaj, radio uređaj, mehanički mjenjač sa 6 brzina, naslon za ruku, isto sve u odličnom stanju, prilično čuvano za godinu i kilometre. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati isključivo gotovinom u punom iznosu. Auto je odličan za neku obitelj, nije veliki potrošač, odličan je za putovanja s obzirom da je karavan, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju, lijep pozdrav!